dobila sam dnevnicu danas. Jesi, mi nisi. O, penzioner, samo što se i dala da ide na radio. I jutro se bilo dva puta. Evo naš čuje. Evo može, evo ja ću otvoriti konferenciju za tisak. Ispred novog sindikata organizira ovu konferenciju. Ja sam, kao što moguće znate, predstavnik sindikata za novi sindikat, odnosno pravni zastupnik, preciznije, novog sindikata za Dalmaciju, ujedno i dugogodišnji punomoćnik, zastupnik bivših radnica Šibenske regije. Otvaramo ponovno jednu od konferencija sa predstavnicima bivših radnica, sa ovim javom tako reći mini prosvjedom, dakle predstavnici bivših radnica. Tema je prije svega slučaj Šibenske revije, ali daćemo i dajemo potporu prosvjedu koji se održava u podne, prosvjedu protiv siromaštva, gdje jedini od sindikata Hrvatske sudjeluje novi sindikat uz umirovljenike, jedini. Dakle, dajemo punu potporu tom prosvjedu protiv siromaštva, da se tamo uklapa i ovaj slučaj. Ja ću reći ono što je najbitnije. Dakle, u slučaju 326 radnica Šibenske revije, nakon one davne isplate, prije čak 11 godina, nakon silnih pritisaka prosvjeda protiv tadašnjeg upravitelja, bivše su radnice dobile 3,5 milijuna kuna tadašnjih, od tada nije bilo isplate. Sam Jadranka Košarić, Bačelić je Košarić, zastupam svoje žene, bivše revije, i ja ću samo pričati o reviji, jer o drugim nedaćama i tome to može svako pričati, sve moje cure isto tako što su sve prošle. Mi smo bili prošle godine, u 12. mjesecu smo bili u vladi i gospodin ministar Bačić nam je rekao da novaca ima, da je to sitno, 1.300.000 eura, da nađemo samo model i da će biti sve ok, isplaćeno i to je to. Mi smo model pronašli, to tri modela smo pronašli i čekali smo da nas prime. Poslali smo sve što smo trebali poslati, međutim, niko nas nije poziva, ali to je bilo sve prije izbora, da ja vama rečem, i to je obećavajuće, bilo jako, ali od tog nije bilo ništa. E sad je daljnji postupak koji mi radimo, idemo, ali ja se duboko nadam da će ovo biti čak možda i zadnji, da Bog da, da je. Zadnje je ovo naše predlaganje i sa medijima i tako dalje. Ja se tako duboko nadam da će to tako biti, jer mi